pet zemalja, pet producenata, svi zajedno smo radili liriku. Mogu obećati da ovakav film niste vidjeli nikad. To je film smješten u 37. prije nove ere. Govori o jednom pripadniku mladom liburnskog plemena, Volsusu, kojeg životne okolnosti bace u ralje male rimske jedinice. Priča je o Rimljanima koji dolaze u Iliriju skupiti porez i tu se stvar zahukta. Ilirikum je kompletno rađen na latinskom i na rekonstruiranom ilirskom jeziku. Najnormalnija odluka je da ti protagonisti govore originalnim jezicima, jel? Pričamo na latinskom i to je onak možda najveće bogatstvo filma, jer je zbilja ono jezik koji je na neki čudan način možda i glavno lice tog filma. Držali smo se poprilično slijepo motiva koji su zapravo temeljeni na vrlo jasnim istraživanjima i na dokumentima koji postoje. Naravno, uz svu umjetničku slobodu koju smo si eventualno tu mogli dozvoliti. Snimali smo gore na Bjelašnici, to je ono fantastična priroda na 2000 metara, bilo je predivno. Meni je ovo jedan od najljepših procesa i snimanja u životu, stvarno je bilo naporno, ali svi su bili toliko posvećeni da je to nešto nevjerovatno. Mi smo prvi koji smo ikad napravili takav jedan film, povijesni, antički, i mislim da ovi prostori ima enormne potencijale za povijesni film, jer je actually natopljena povješću. Meni je bio super film, evo. Baš mi je drago da ste počeli konačno raditi takvi povijesni filmovi koje je malo teže financirati i napraviti ono scenografski, kostimografski, ali evo, nadam se da neće biti jedini. Užasno mi je drago da postoje film i da se neko usudio ovo raditi. Mislim da je to produkcijski bilo potpuno nekako sumanuto i nezamislivo za snimati, baš sam nekako bio ponosan gledajući film. Preporučam svima da dođu pogledati, a posebno zbog scenografije i maske. Fantastično izgleda. Oduševila sam se s maskom i zapravo cijelom tom priču. Od početka do kraja je neizvjesnost, napetost, čekaš rasplet događaja. Mi smo na neki način baštinici i tog vremena i te kulture i tih naroda, tako da ako mi ne krenemo sami pričati povijest, a ovaj film je jedan od načina da pričamo o njoj, drugi će nam pisati povijest. Gledajte hrvatske filmove. Dođite u kino. U kino svi.